Dobar dan, poštovane gledateljice i gledatelji. Dobrodošli u TV Repliku. Drago mi je što ste danas s nama, drago mi je što nas pratite i uistinu se veselimo svakom vašem pozivu, vašem mišljenju, vašem razmišljenju i naravno vašim stavima. Evo, dragi gledateljice i gledatelji, kao što i sami već do sada znate, trudimo se uvijek gotovo svakodnevno pokretati aktualne društveno-političke teme, to jest pokušavamo pronaći odgovore na mnoga pitanja koja nas muče. Odgovore na koje često neki mediji jednostavno ne ponude rješenje, ali isto tako neki mediji, na primjer, friziraju, to jest isijeku određene komentare nekih ljudi od kojih možda i skupljaju nekakve izjave i po ulicama. Toga u TV Replici nema, nije bilo, niti će biti. Sve dokle god, naravno, se poštuju ona osnovna pravila, a to je pristojnost i naravno da se ne vrijeđa nikoga na razini na kojoj to jednostavno prije svega niti je dopušteno, niti je normalno u hrvatskim medijima ili u hrvatskom eteru. Ono što je iznenadilo mnoge je, evo, citirat ću da ne bih možda nešto pogriješio dok vam prepričavam. Pripremite se na cirkus u Okučanima. Tu će biti veselja i radosti. Poručio je prije nekoliko dana iz Križevaca predsjednik Republike Zoran Milanović. No, cirkus oko obilježavanja vojno-redarstvene operacije Bljesak započeo je već, to je konkretnije još jučer, na vojnom poligonu u Gašincima. To je, citirat ću opet predsjednika Zorana Milanovića. Razmišljam o tome da vojska ne sudjeluje u obilježavanju VRO Bljesak u Okučanima kako bi ih se zaštitilo od politizacije. Način polaganja vijenaca u kojem vojnici moraju tako stajati satima dovodi ih u neugodnu situaciju. Tako da mislim da ću im reći da ostanu doma, da ih naprosto zaštitimo od politizacije. Pojasnjuje svoje stajalište predsjednik Republike i vrhovni zapovjednik Oružanih snaga Republike Hrvatske. Tako da će naša današnja tema biti, Milanović, razmišljam da vojska ne sudjeluje u obilježavanju VRO Bljesak. Evo, dragi gledateljice i gledatelji, iznimno je važno i bitno da se čuje i vaše razmišljanje i vaše mišljenje po pitanju ove naše današnje teme, jer neke stvari koje su se počele događati, govoriti u hrvatskom medijskom prostoru, u hrvatskoj javnosti, postaju poprilično čudnovate. Čudnovate iz jednostavnog razloga, jer takve stvari dolaze od prvog čovjeka, to je konkretnije vrhovnog zapovjednika Oružanih snaga Republike Hrvatske, a to je aktualni predsjednik Zoran Milanović. Zapravo, zanimljivo je i reći što se događalo i po pitanju toga da je i ministar sam obrane iznenađen. To jest, citirat ću ga, siguran sam da im nije problem stajati nekoliko sati, isto smo imali na Plitvicama i ne vidim u čemu je problem, poručio je ministar Banožić. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Iz Zaprešića zovem. Lijepi pozdrav, Zaprešić. Recite mi, da li mogu ja nešto mimo protokola, što imate sad zadanu temu? Ne, pa današnja tema je ova koja je i to je to. Ma da li ja mogu nešto drugo? A što drugo? Ma ja sam htjela nešto govoriti o ostavštini Age Matoša. Ne, to nam nažalost nije danas tema. Pa znam da nije, nažalost nije, ali eto, baš tako je. Baš je žalostno. Ajde, doviđenja. Hvala, doviđenja, ugodan nam ostatak dana. Evo, ja znam da svatko od vas, od nas ima potrebu govoriti nekad i o nekim drugim stvarima, ali onda uistinu gledajte, sama emisija TV Replike ili bilo koja druga emisija ne bi imala smisla kada bi u sklopu jedne teme prelazili na još 20, 30, 40 drugih stvari. Trudimo se iz tog razloga pokretati 4 puta tjedno, 4 različite teme. Znači, do sada smo imali 300 emisija TV Replike u kojima smo uistinu obuhvatili bili sve. Od kulture, glazbe, umjetnosti, naravno politike, gospodarstva i tako dalje, i tako dalje. Evo, dragi gledateljice i gledatelji, nazovite nas 060-501-555, recite nam svoje mišljenje, svoje razmišljenje i svoje stave. I naravno, po vama, ono što je zapravo bitno u ovoj cijeloj priči, jer ako se obistine Milanovićeve najave,
To bi bilo zapravo prvi put da na obljetnici vojne operacije ne budu visoki vojni zapovjednici, uključujući i načelnik stožera. U tom slučaju od djelatnih vojnih osoba na obljetnici Bljeska bili bi prisutni samo pripadnici počasno-zaštitne bojne kao dio protokola prilikom polaganja vijenaca državnih dužnosnika. Halo, halo. Dobar dan, Filipe. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Stari Jankovce. Lijepi pozdrav Jankovcima, starim Jankovcima. E, vidiš Filipe, jedno vrijeme sam ovdje, živim ovdje i pratim medije i primjećujem, problem je tu, ali ako se ne spominje svaki dan, on se nije maknio, on je svejedno tu, ali nekako kao da je manje važan. A zašto mi to sada tom događaju pridajemo toliko važnosti na svim stanicama i svuda se samo o tome govori? Čega? O operaciji Bljesak? Da. A što, to ne bi trebalo biti važno? Mislim da ne bi trebalo toliko pridavati važnosti tome, pa bi oni prestali izvoditi to svoje pozorište. Na neki način moram priznati. A što bi mi onda kao hrvatski državljani i mediji trebali poštovati? Pa ima i drugi stvari koji su puno gore nego to, pa se jednostavno pričuti. A što bi mi trebali obilježavati, ne znam, dan neovisnosti Amerike ili možda dan ujedinjenja Njemačke, koji, na primjer, obilježavaju i Njemci i Amerikanci? Zapravo ti nisi ništa govorio o obilježavanju, nego se govorio o tome teatru što će biti tamo, je li tako? Vama nije ozbiljno kada sam predsjednik Republike kaže da razmišlja da vojska ne sudjeluje u obilježavanju operacije Bljesak? Mislim da je to nama svejedno, ko bio tamo, dan je svejedno obilježen i mi svaki ga može slaviti kako god hoće. Eto, toliko ja. Evo, hvala vam puno na vašem mišljenju. I to je mišljenje. Svako mišljenje je važno. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Lijep pozdrav tebi i svima koji te zovu. Evo i vama isto. Uglavnom, ružno je za slušati daš im predsjednika te stvari. Tako da ne znam šta bi rekao na to, ali nije lijepo. Moraju naš zajednički jezik isporazumiti. Eto, tebi svaka čast i svima koji te zovu redovicu. Evo, hvala vam puno na vašem pozivu. Ugodan nam ostatak dana i doviđenja. Evo, dragi gledateljice i gledatelji, kao što ste se mogli sami uvjeriti, današnji pozivi su možda drugačiji od prijašnjih poziva koje smo imali u prijašnjim TV replikama, ali svačije mišljenje je važno, svačije mišljenje je bitno. Evo, imali smo priliku danas čuti jednu gledateljicu, eto, to nije toliko ni bitno. Naravno, zato imamo otvorene linije, zato imamo telefone da nazovemo i da kažemo jednostavno svoje mišljenje. Je li to nekome stvarno važno, nevažno, bitno, nebitno, jer to je sloboda koju imamo i koju prvenstveno vi imate u TV replici na Osječkoj televiziji. Trebamo razgovarati, trebamo govoriti, ali činjenica je ta da je operacija Bljesak vojno-redarstvena akcija Hrvatske vojske i specijalne policije Republike Hrvatske koja je započela 1. svibnja 1995. godine. Kada su hrvatske vojne i redarstvene snage munjevitom akcijom oslobodili okupirana područja zapadne Slavonije, a za samo 31 sat oslobođeno je oko 500 četvornih kilometara teritorija koje je zaposio velikosrpski agresor i uspostavljen je nadzor nad autocestom A3. To su nekakve ključne stvari oko operacije same Bljesak i gdje su se napokon ljudi mogli vratiti svojim domovima i vidjeti što im se događa u domovima. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Pa zovem u vezi ove vaše teme, baš je zanimljiva. Recite, izvolite. Pa nije ni čudo što Milanović o tome razmišlja. On nije sudjelovao u tako važnoj akciji, pa je prirodno da to njemu nije sveto kao nama svima ostalima. Mislim, mi nismo sudjelovali, ali naši dečki su sudjelovali u tome. Da, ipak vraćeno je 500 četvornih kilometara teritorija Republike Hrvatske. To je ozbiljan teritorij. Znači, što mi ne bi trebali slaviti vraćanje teritorija Hrvatske. Tako kod nekih ispada. Pa, a Amerikanci, ili ne znam, bilo koji na svijetu narod bi to
neupitno bi bilo da bi to bilo proslavljeno itekako. Međutim, imamo problem što naš predsjednik nije u tome sudjelovao fizički i ne zna koliko je to bilo teško i koliko skupo plaćeno. Pa i oni koji su to plaćali svojom krvlju, mislim da bi stvarno trebali u tome sudjelovati. U najmanju ruku. Evo, puno hvala na vašem pozivu, ugodan vam ostatak dana i doviđenja. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Lijep vam pozdrav. Moje osobno mišljenje je da bi bilo najbolje rješenje da on sam, predsjednik, ne dolazi. Ni ovamo, ni drugamo, ako mu se ne da. Nek pusti druge da u miru i dostojanstveno, bez onog njegovog cirkusa, veselja i radosti, odaju poštovanje onima koji to itekako zaslužuju. Od njegovih razmišljenja, silnici, ja mislim da već naciju zaboljela glava. Zahvaljujem, lijepo hvala. Vam pozdrav. I vama isto ugodan ostatak dana i doviđenja. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo, hvala, nisi Filipe. Navijeke. Ne znam, dragi Filipe, što bi ja kazala to. Slušala sam našeg predsjednika, hrvatskog predsjednika i predsjednike i trebamo ga poštivati, ali ne znam. Je li to u protokolu da on ima tu ovlast, a trebao bi imati jer kaže vrhovni, da on to našoj vojski zabrani. Ne znam kako bi to, kako zamišlja naša vojska i šta misle naši branitelji u vezi toga, jer to je žalosno. To su dani koje trebamo svi poštivati i ne znam kako bi kazala slaviti, poštivati i imati sve naše barjake na svakoj kući bi trebali biti mi koji nismo tamo učesnici i ne možemo svi biti, neki koji bi bili ne mogu sad u ovo vrijeme. Ali šta će reći naši branitelji, kako će se oni ponašati kad on kaže da ne bi vojska trebala biti na takvim svečanostima, ja ne znam. Kažem, nisam. Mislite li da je problem to što profesionalni vojnici, dečki i cure koji su iznimno tjelesno i fizički, to jest fizički i psihički jake osobe, vježbaju kontinuirano, da je njima problem stajati par sati? Nije to lako, ali njima to nije problem. Oni su ponosni za to, oni koji su vojski, a koji mi je problem, ti neće ni biti u vojsku. Oni se ponose, njima je to čast biti na takvim mjestima. Ne. Ja to ne znam kako se oni osjećaju, kako bi sad tebi bilo, recimo na nječem što je tebi čas sad da se ti ukloneš, sad da ti nema daješ sad tu emisiju i da mi tebe ne vidimo. Aha, mislite da se ja jednostavno, eto, ovako bi bilo zapravo to dobro. Da ja, nema... eto, mene nema sada, je li tako? Znači, ja, mene nema, mene nema i kakav je to smisao? Kakvi je to sad smisao? Sad samo zmi, to se ne može suporediti, ali to je samo jedno, eto sad. Da. Eto, kakvi je to sad smisao da ja sad s tobom razgovaram, a tebe nigde nema? Ima li to kakvog smisla? Eto, ne evo, znam. Puno hvala. Puno hvala na vašem pozivu. Evo, dragi gledateljice i gledatelji, zanimljivi su pozivi. Linije su uzavrele. U svakom slučaju, evo, trudit ću se skratiti svakog gledatelja čim vidim da je netko drugi na liniji, a bilo vas i ima vas. Halo, halo. Halo. Da. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Dobar dan, lijepi pozdrav. Pa Filipe, ne znaš što dobiva većina naših slovenskih građana na taj pomen. Šta velite? Jeste tu? Šta dobiva? Kako ja, što dobiva? Ja... Nisam vas dobro čuo. Šta dobiva naša većina građana u Hrvatskoj na taj pomen? Ima ih, što kaže, malo prije jedna gospođa rekla, šta? Ima i gorih problema i jačih obveza i stvari koje mi treba u ovom momentu. Vojska treba da se razvija. Čujte, ja bi čak ovdje u ovoj stanji bolesti hrvatske nacije i države. Da mi imamo drugih problema da... Za mene ne zeća već vojska, znate. Neće me niko napast, znate. A vidite kolika su ulaganja štete. Mislim da nam ne treba. Da nam ne treba. Čak bi ja u ležeću vojsku ukinio, znate. Ali pripadnica smo i članica smo NATO saveza i ne ulažemo dovoljno u vojsku. Sve što smo mi, Filipe, ja sam isto borac, znači izgubio sam trostruki gubitnik. Puno pamti, 72 godine. Ovo je, znate, mi smo bogatstvo nacije. Dajmo se okrenimo radu.
šta je dobio obični, šta si ti dobio ti? Ti za 50 godina moje unuče i pravunuče. Koliko sam se nadao neće dobiti, ništa. A članice smo, bili smo Berlina, Beča, Budimpešte, Beograda i šta smo mi dobili od tog saveza? Vidimo smo mi obični patrici, imamo zlo. Mi smo narod začuđen od ustrojstva države, nemamo mi ništa od ove lijepe naše. Evo, hvala vam puno na vašem pozivu. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Gospodine Filipe, povodom odlaska u Okučane, ja bi to predložio samo ministru odbrane. On je taj koji bi trebao, jer on je sa vojskom, vojska je bila i 95. vojska bi trebala biti sada. To je glavni faktor vojska i ministar odbrane. Da, ali ipak i tad smo imali Franju Tuđmana kao predsjednika vrhovnog zapovjednika oružanih snaga i sada imamo predsjednika Hrvatske kao vrhovnog zapovjednika oružanih snaga. Ako on nešto izbjegava, što je neophodno potrebno, niko tamo nije potrebniji od vojske, gospodine. Jer ako su mogli 95. biti žrtvovati dane, noći, koliko je trebalo i šta je trebalo... Smrzavati se, kisnuti i sve ostalo, da. Sada je u pitanju hoće li oni moći stajati. Pa oni su dokazali da su mogli u rovovima stajati mjesecima, a da sad ne mogu. Evo. Razumijete me? Razumijem, hvala. Hvala vam lijepa na vašem pozivu. Evo, dragi gledatelji, idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo. Dobar vam, poštovanje, izvolite. Bog, Filipe. Bog. Hoće tako biti obilježavanje Borova sela? Kad su naši dečki pobijeni tamo. To je u nedjelju. To isto ne znam kako će to biti. Nažalost, u operaciji Bljesak je poginulo 42 ljudi, a 162 znam, osoba je ranjeno. Filipe, i to treba obilježiti ljudski i s poštovanjem. Jer to su naši dečki tamo ginili, koji ovi ovdje. Ne bi bilo Hrvatske da nije bilo njihovih žrtava. Nije to lagano podnijeti. Ja sam mama od poginulog redarstvenika. I nije mi lagano. I dalje, nažalost, zbog ovakvih stvari vi trpite. E, tako je, da. Čujem po vama, draga gospođo, čujem po vama to. I upravo zbog ovakvih, hvala što ste nazvali, zbog ovakvih stvari ne smijemo zaboraviti što se dogodilo. Slušam te svaki dan, ali ne znam šta bi ti rekla. Muž mi je umro prije, evo sad će godina dana, od muke i od jada. Hvala ti puno. Hvala vama puno na vašem pozivu. Evo, nažalost, svi ste svjedoci i čuli ste majku poginulog hrvatskog redarstvenika, roditelja poginulog hrvatskog branitelja. I kada nas neki pitaju, kada me neki pitaju, pa zašto vi neke teme imate? Znači, od 4 teme tjedno, mi bi možda trebali samo pričati o nekim stvarima koje nemaju veze nikakve sa hrvatskom državom. Ne, mi ne zaboravljamo, ne smijemo zaboraviti temelje hrvatske države. Znamo jako dobro tko je zabio temelje hrvatske države, a to su hrvatski branitelji. I onda nećemo sad to obilježavati i slušate iskreni plač majke poginulog hrvatskog redarstvenika, hrvatskog branitelja. Iskreno ću vam reći, znate da ste na pravom putu. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Pa evo, ja bih vam se prvo savjetovao da možda jedan put sedmično neka bude slobodna tema, pa ti ljudi koji imaju pričati o nekim drugim temama neka pričaju. Izađite njima u susret. To mislim da je to dobro. Uh-huh. A što se tiče ove teme, ako vojska ne bi sudjelovala na obilježavanju operacije Bljesak, onda bi se vjerovatno postavilo pitanje da možda vojska ne bi trebala biti ni na proslavi operacije Oluja, a onda vjerovatno ni na jednoj proslavi, ni na jednoj proslavi obilježavanja niti jedne operacije hrvatske vojske. Ja mislim da to ne bi bilo nikako dobro. A isto tako mislim da bi hrvatska država sve, a pogotovo važne operacije hrvatske vojske kao što Bljesak, Oluja, Maestra i druge operacije, trebala obilježavati puno glamuroznije nego što sad radi. Puno, puno glamuroznije i da bude uključena, da budu da zastave vijore na svakoj kući, što sad nije slučaj. Da to poprimi jedan
bolje, da bude to jače, puno bolje. Ja, puno hvala na vašem pozivu. Ugodan vam ostatak dana i doviđenja. Evo, dragi gledatelji i gledatelji, predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović izjavio je: razmišljam da vojska ne nazoči obilježavanju Bljeska. Evo, zanimljivo, redarstvena operacija Bljesak je upravo vojno. Znači, redarstvena akcija Hrvatske vojske i specijalne policije Republike Hrvatske. Tu je bilo hrabrih više od 7200 pripadnika Hrvatske vojske i Ministarstva unutarnjih poslova, kojima nije bilo teško trčati po hladnome, biti u rovovima, kisnuti i tako dalje. Njima to nije bilo teško. A znači, danas bi jednom profesionalnom hrvatskom vojniku, tako ispada, trebalo biti teško stajati. Znači, stajati. Dobro, čućemo vaše mišljenje. Halo, halo. Halo. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Dobar dan. Pa ne možemo se mi čuditi ništa od Zorana Milanovića. Zoran Milanović tamo ni ne treba doći i neće vjerojatno ni, jel on, to je iz one grupe pobjegulja. Ne možemo očekivati da on ima taj poštovanje prema bilo kome u vojsci. Ali dok je predsjednik ove države, nek se izvoli nacrtati i neka izvoli napraviti ono što mora napraviti jedan predsjednik. On je tak neki onako posebujan lik koji ruši institucije cijele države na svim mogućim poljima. Mislite li da predsjednik koketira sa osjećajima i ljevice i desnice? Pa da, on je nego vrijeđa. On u tom svom da bude nekakav kao frajer, neko ko će eto reći sve šta ne znam, on u stvari vrijeđa. On vrijeđa i te vojnike. Jer nijedan od tih vojnika nije došao u vojsku onako, jer nije baš vojska jednostavna, došao je i spreman je braniti domovinu, a ne stajati 2 sata negdje na postrojavanje. Mislim, to su gluposti što on priča, apsolutne gluposti. Ali njegovo poštivanje bilo koje države i bilo kojeg je, jer on je jedan čudan lik, ali je bilo najbolje kad ga je u Crnoj Gori predsjednik morao povući da se pokloni zastavi na postrojavanju. Pa to svako ko je bio blizu vojske zna kad je postroj napravljen i kad je zastava tu da se ma kad usisavate onu stazu, poklonite se zastavi. On prođe pored crnogorske zastave, kuo pored, ne znam što, frajer. Mislim, prvo, taj čovjek je nekulturan, protokol mu ne znači ništa, jer njegova je, izgleda nekakva njegova sam misija, da sve institucije države omalovaži, da sve institucije države što je moguće više ponizi, a da napravi što veći raskol. Ja, hvala vam puno. I mislim da je to, evo, toliko. Hvala vam puno na vašem pozivu, ugodan vam ostatak dana. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Dobar dan, Filipe. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Mislila sam da se neću javiti od jučer, ali ne mogu ovo više, ne mogu izdržati, morala sam. Zanima me šta pobjegulja uopće ima govoriti i kako mu pravo, bez obzira što je on predsjednik države. Njega treba najuriti, njega treba maknuti i njega treba smijeniti i njega treba opozvati na sve njegove gluposti, na sve njegove priče, podsmijavanje i sve ostalo. Ako vojsci nije mjesto tamo gdje su se borili, gdje su svoju krv proljevali. Vojnici? Tako je, vojnici. Ako njima nije mjesto tamo da budu za Bljesak i Oluju, što vi spominjete da ko zna šta će biti sa Olujom, onda stvarno ne znam kome je mjesto. Pogotovo ne njemu. Tko je on? On je samo jedna obična individua i ništa više, koja je dobila privilegiju nekih ljudi koji su glasali za njega, pa je on sad postao predsjednik, a ima
u Banskim dvorima, odnosno na Pantovčaku ima postojanu počasnu gardu njemu u znak za pozdrav. Može ga stid biti. Pa i ti ljudi tamo i kisnu i na suncu su u punoj ratnoj spremi, u punoj odore. Ali to im je jednostavno posao. Znači, okay, posao ok, znam da im je to posao. Ali tko je onda on jednoj majci koja danas suze lije i koja žali za svojim sinom i za svojim mužem koji je od tuge i jada umro, kaže tu ne može biti vojnik, tu ne može biti policajac. Pa zašto si je uzeo toliko za pravo? Gdje su sad svi ti koji su glasali za njega? Nek se sad jave u tu vašu emisiju. Svi, stid i sram ih može biti sve redom. Jer oni svi imaju isto mišljenje kao i taj, ne, moram biti kulturna, Milanović. Ne. Tko je on? On je jednostavno jedna pobjegulja koja, za koju Hrvatska ne znači ništa, samo dobra velika rupa koja će ga hranit, oblačit i koja će ima, u kojoj će on imati sve privilegije. Čudim se doktorici da može izdržati sa takvom, takvom osobom tolike godine. Neću više pričati jer ću reći nešto što neće biti lijepo, a ne bih željela vašu emisiju iskoristiti za moje frustracije sada, sadašnje i za moju nervozu i sve ostalo. Filipe, lijepo hvala, vas pozdravljam, oprostite zbog toga. Ne, nije, nema se na čemu oprostiti vaše mišljenje i čak naprotiv, svačije mišljenje dobrodošlo, bilo ono ovako ili onako. Halo, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Ma, ja sam tija isto ovoga se uključio malo da govorim o našem predsjedniku. Znate, ovoga, on 50-50, znači on 50% stvari, stvarno ima puno stvari, 50%, da, a 50 je van svih onih. Kako, dobro, kako komentirate ovu posljednju oko Bljeska? Molim. Kako komentirate ovu posljednju situaciju oko vojske i Bljeska? Ma, vidite šta je. Ma, znate šta je ovoga, gospodine. Mi smo cijeli život Hrvati, znači čeznu za nekom svojom, za nek, ne, ne, nekom, za svojom hrvatskom državom. I oni su nas tlačili i ubijali, kad bi, ne ubijali, ali tlačili, zatvarali kad bi pivali neke hrvatske pise. Na primjer, Ustani Bana Jelačić, ko danas piva? Niko. Isto dobro, tako, radi Vile Velebita je član moje obitelji bio pritvoren, ali dobro. Evo, recite što se tiče ovoga danas. Ma što se tiče danas? Vidite šta, mene je tužno i žalosno, na primjer, ovoga, šta, znate da je 4. brigada, jedna od najjačih brigada, mislim najbolja brigada u Hrvatskoj, malo je ko to popratio kako treba, ali dobro, nema veze, Milanović je bio u Kninu. Dobro, pauci su uglavnom tradici, uvijek bili dobri, ali dobre su i kune. Ono poštovanje prema braniteljima koji su uklesani ovdje u Splitu, znači ja zovem Splita, treba je biti u Splitu. Jer isto, ako je bio u Kijevu, Split, Knin i Split, Kijevo isto je, razumite. Ali on tija napraviti obratno. Znači, on je tijav u Kninu. U Kninu. E sad, ovoga, on neke stvari ima dobre. A što se tiče ovoga Okučana, ja bi, dobro, idem. On neće vojsku, ali nećemo ni policiju. Pa nek ide, svak. Znate, ovi može reći neće policija doći, ovi može reći neće vojska doći. Pa nek se ide. Nek se tako napravi. Pa da vidimo, di ćemo. E, ali isto tako, opet vam govorim, kad gledam sve te stvari, meni je tužno i žalosno. Naprimjer, Joe Biden, američki predsjednik, on kad je postao, znate koga je on stavio da mu bude, da mu bude ministar obrane? Čovjeka koji je bija ovoga, išao u mirovinu, ali je bija general. U nas nema generala. U nas su dica ministra obrane. Hvala vam puno. Evo, lijepi pozdrav Splitu. Idemo na sljedeći poziv. Evo da dugo ne čeka gledatelj ili gledateljica na liniji. Halo, halo. Ma Filipe, ja se nisam htjela javiti, ali mi je bilo žao ove gospođe. Prije što je govorila, ja bi joj samo rekla jedno, nadam se da me nećete prekiniti, neka se ne sekira, neka samo malo prouči globalističku politiku. Globalističku politiku, jer ovo sve vodi ka tome. Niko naše branitelje, niko naše oluje bljeske neće nama oduzeti. Mi smo tu da mi to obranimo. Ako treba, branit ćemo. Ali ovo je namjerno rečeno
jer im je cilj da nas ljute, da nas svađaju, da nas razjedinjuju. To je cilj njihov, a iza toga, vjerujte mi, stoji prljavi Soroš. Hvala lijepo. Hvala. Ugodan vam ostatak dana i doviđenja. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Isto kao i ovaj ženski rod što kaže, da se ne volimo javljati. Ja bi samo tom našem hrvatskom paunu, jer on nije ništa drugo nego jedan paun koji se naslikava, poručila da sam ja kao žena 10 godina i više provela sa dikom, ponosom i hrvatskom krvlju od 91. A gdje je on bio? Tresem se jer ne znam šta bi mu mogla napraviti. Mi imamo najodvratnijeg, najprepotentnijeg, najumišljenijeg predsjednika na svijetu. I bit će mu bolje. Neka ode, ako već glumiva nekena, nek se upiše u neku udrugu pa nek radi tamo. Jer nama takav vođa ne treba. I neka razmišljaju malo oni koji su ga birali. Ja, hvala vam puno na vašem pozivu. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Bran. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Aljmaš. E, lijepi pozdrav Aljmašu. Kratak, nisam se dugo javio. Jako dugo, ali evo, zato ću šutjeti da vi kažete. Slušajte ovo. To je, znači, to treba vojska obježavati. A njih dvojica nek se dogovore, nek odu na taj dan u Brisel, nek lijepo odu u Brisel i nek oni to tamo proslave. A ovo što treba vojska obilježiti, to treba vojska. A ovima kojima je to preskupo, je sve samo nek se sjete 25. dana mladosti, koliko je vojske bilo na sve, i onda su svi išli trčali, to je gledali, obilježavali. Znači, njih dvojica mogu taj dan, sve te dane otići u Brisel, tamo pa nek se oni dogovore, šta njih dvojica i gospodin Plenković i gospodin Milanović. A ovo nek ostave na miru. Znači, to treba biti, jer je to vojno i gotovo. Hvala vam. Evo, hvala vama. Ugodan vam ostatak dana i doviđenja. Evo, dragi gledateljice i gledatelji, trudim se danas manje pričati jer vas ima dosta koji želite nešto reći. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Ja ne bih komentirala, ja bih samo pozdravila ovu prethodnu gospođu što je zvala, jer ta gospođa je rekla sve. Eto, samo toliko. Hvala vam još jednom, ugodan vam ostatak dana i doviđenja. Mnogi će 1. svibnja ili ti od milja još uvijek ostalo od 1. maja peći nešto na roštilju, netko ribu, netko meso, netko povrće, ovisno tko što jede. Ali one mlađe generacije, pitanje je koliko znaju da je i obljetnica Bljeska. Vrlo bitna obljetnica za hrvatsku državu, za zemlju u kojoj živiš, u kojoj radiš, u kojoj se školuješ i u kojoj se nadaš. Naravno, ako ti prilike to dozvole da ćeš i doživjeti starosti, da ćeš jednoga dana biti pokopan i da ćeš umrijeti. Možda se sa nekakvim zatiranjem povijesnih činjenica želi jednostavno skrenuti pozornost na sve drugo. Možda se želi zagovarati to da je tuđa povijest bitnija od vlastite povijesti zemlje u kojoj si rođen. U svakom slučaju, dragi gledateljice i gledatelji, puno je bilo vaših zanimljivih komentara, i ovakvih i onakvih. Trudio sam se prema svima vama biti jednako srdačan. Ja se ispričavam ako možda mislite da prema nekome nisam bio dovoljno srdačan, i iz tog razloga i dalje, dragi gledateljice i gledatelji, nas možete zvati, možete nam reći svoje mišljenje, svoje razmišljanje i svoje stavove. Ali evo, što se tiče same operacije Bljesak i tog 1. svibnja, kada je sama operacija započela 1995. godine. Prisjetimo se, evo, na primjer, zapovjednika. Ta imena možda nekima nešto i znače. Janko Bobetko, Marijan Mareković, Luka Đanko, Petar Stipetić. Možda su to uistinu neki, pa ja ne znam, možda je li njima bilo teško stajati kao i drugim hrvatskim vojnicima ratovati. Ne znam, pitam vas. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Samo stišajte vaš televizor. Može? Može. Pitao bih te zašto samo dozvoliš tako pljuvanje po svom predsjedniku. Koliko znam, on je i tvoj predsjednik. I daš da se tako vrijeđa. Tako. Ja dao da se nekog vrijeđa. Nije on došao na funkciju što je on došao. Birao ga narod, hvala Bogu.
Pa dobro, i kako vi komentirate vojsku? I to što pa, je predsjednik rekao. Zašto ne bi bila tamo? Molim? Zašto ne bi bila vojska tamo? Pa ne znam, evo, pitajte predsjednika Milanovića zašto. Pa, ja mislim da ste ti bolji s njim, pa ga pitaj ti. Ja sam bolji s njim. Ajde, doviđenja, nemojte zvati više u repliku. Već sam vam dva puta rekao da ne zovete, ali vi uporno zovete, vi uporno gledate TV repliku, a ne sviđa vam se TV replika. Provokacija na provokaciju nikada nije dovela do ničega drugoga, osim da je napravila samo problem gdje ga ne treba biti. Ali dobro, svatko ima pravo na svoje mišljenje, nekoga se vrijeđa. Ja sam bolji sa predsjednikom Milanovićem, ako vas baš zanima. Niti sam dobar sa predsjednikom Milanovićem, niti sam dobar sa premijerom Republike Hrvatske Andrejom Plenkovićem. Tako da takve sitne podvale i sitne laži provokatora ne treba jednostavno nasjedati. I nikada nisam ni nasjedao, ali dobro. Dragi gospodine, dobro izvršavate petokolonaške zapovjedi nekoga. U svakom slučaju, srdačan vam pozdrav još jednom, ali idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo, halo. Halo. Dobar vam, poštovanje, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Filipe, jesi ti? Ja sam, tu sam. E, Bog. Zovem iz Osijeka. Evo, recite. Na ovu temu o sudjelovanju vojske za proslavu, jel? Znaš šta? Ovo je jedna sramota od našega predsjednika. To je nemoguće. Šta on sebi dozvoljava? Pa ko je nas oslobodio Hrvatsku i da imamo našu domovinu. Hrvatska vojska? Hrvatska vojska. A šta on? On to malo važava, on to uopće ne cijeni ni malo. Pa kako ga nije sramota? A što vi mislite, zašto predsjednik Milanović to čini na takav način? Pa mislim da on hoće da zavadi tu nas sve skupa, nas. Njemu nešto ne štima u Hrvatskoj. Evo. Hvala vam puno na našem pozivu. Evo, idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Šta Milanović misli kad je rekao da ne treba vojska? A možda je on mislio da ne treba vojska u nekom velikom obimu. Da treba biti samo počasni vod i nitko više. Ali po meni, Filipe, tu je uzrok predsjednik vlade i predsjednik države. Njih dva se kose kao dva jarca. Čovječe, danas slušam... Dobro, ali ovdje što se tiče ove teme, ja nigdje nisam spomenuo predsjednika vlade, niti sam spomenuo... Da. Pa nebitan je za ovu temu, jer on nije sudjelovao u ovome. Ali on rekao da neće sa predsjednikom polagati zajednički vijenac. Razumijete? A nije nam tema polaganje vijenca, nego nam je tema razmišljam da vojska ne sudjeluje u obilježavanju VRO Bljesak. O tome razmišlja predsjednik Republike Hrvatske i vrhovni zapovjednik oružanih snaga Republike Hrvatske. Da, pa mora vojska biti, ko će kad ju je vojska i oslobodila, a ko će onda biti? To je ključni odgovor koji tražimo od gledatelja. Da kažu, treba li vojska biti tamo ili ne treba? Vrlo jednostavno. Pa kako da ne treba? Pa treba, ako je vojska to oslobodila... To je i dan vojske. Ne znam ko bi trebao biti tamo, možda Mažuretkinje ili ne znam. Najmanje bi trebao biti predsjednik vlade i predsjednik Milanović. Jer oni nijedan nisu bili ni blizu kad se je to oslobađalo. Dobro, ali oni predstavljaju instituciju predsjednika vlade. Ali je neke onda pošteno, a ne da se prepucavaju na konto toga. Nek onda budu predsjednici u pravom smislu da imaju svoju nekakvu čast. I razumijete, a ne njih dva se prepucavaju sad na konto toga, a dok se je tamo krv proljevala, oni su bili jako daleko. I zato oni nemaju pojma šta je tamo se dešavalo, kako se oslobađalo i kako se je ginilo. Zato oni po meni su oni njih dvojica krivci za sve što se u Hrvatskoj dešava. I treba i jednog i drugog jednom uhvatiti za ruke i dovesti kao malu djecu, ajde sada pomirite, sjedite za stol i pružite jedan drugom ruku da više ne sramotite hrvatski narod i hrvatsku državu. Ništa drugo. Evo, hvala vam puno na vašem pozivu. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Evo, molit ću gledatelj ili gledateljicu da nas nazove ponovno. Ne mogu sakrivati pred vama, dragi gledateljici i gledatelji, da su meni definitivno danas bile proradile emocije, posebno nakon poziva
majke ubijenog hrvatskog redarstvenika koja se i rasplakala u emisiji koju ovo sve boli i vrijeđa. Jednostavno, kakav bi ja bio to čovjek? Kakav bi ja bio nečovjek kada bih ostao imun na takvu stvar? Majke poginulog heroja koja je zgranuta sa ovim što je eto, izjavio predsjednik Republike Hrvatske. Uopće i pomislio. Halo, halo. Halo. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Evo ovako. I nikada se nisam javio ni na jednu kontakt emisiju, a jako me ovo uzbudilo i nerviralo. Prethodna je neka jedna od gospođa je rekla neka se sada neko javi ko je glasao za Milanovića. Evo ja. Mene će mnogi poznati po glasu, jer ja sam bio 5 dana na Okučanima i pregazio do Knina. Sada ležim bolestan i neće meni niko određivati za koga ću ja glasati. Niko. Ma kako komentirate ovu izjavu? Evo, vi ste bili u Okučanima. Ovako. Ja se ne intimiziram sa vama. Ja vas neću nazivati imenom. Ali ću vam reći da je za svađu potrebno dvoje. Uh-huh. Ovako, kao što ne cijenim apsolutno Plenkovića, on je hrvatsko zlo, tako je isto njegov dodatak i privesak u Milanoviću. Zašto se ljudi opredeljuju samo za jednu stranu? Ja sam 5 dana kisnio, gora je kiša bila nego ovih dana, jako hladno, krenuo sam od Jabukovca ujutro u 4 sata. A evo, recite vrlo jednostavno, treba li onda vojska sudjelovati u obilježavanju grobljesa? Pa naravno da treba. A zašto onda po vama predsjednik Milanović uopće i pomišlja na to da ne sudjeluje vojska? Ovako. Gospodine. Pa jel vi mislite da mi, ovi koji smo sada u krevetima, stari, bolesni, koji smo obišli sve to, sve, ja sam od pješače, od Okučana do Knina. Ja sada ništa nikome ne znači. A ću vam samo reći, nesretna politika se vodi. Ja sam bio u Vukovaru kada 3 kolone idu, ne daju Milanoviću da prođe. To je za mene bio državni udar na minutu. Kao i ovo što Milanović, ako on neće da dođe, neka ne mora da dođe, ali vojska mora biti. Ja sam nosio mrtve, a nek se ne javlja ona žena da ona mene uči. Ja sam glasao za Milanovića i neka ona meni ostavi svoju adresu da se mi nađemo, da se pogledamo u oči. Ne može meni niko određivati u ovoj zemlji za koga ću ja glasati. Niko. Evo, hvala na vašem pozivu, godan ostatak dana i doviđenja. Nitko vam ne može određivati, ne treba vam određivati naravno nitko, ali evo, vi ste ipak protiv odluke, to jest protiv razmišljanja, ne odluke, nego protiv razmišljanja da vojska ne sudjeluje u obilježavanju vrlo bljesak. Halo. Halo, dobar dan, Filipe, Ivica iz Splita. Dobar dan, poštovanje Ivice, izvolite. Evo ovako, ja imam originalnu ideju. Za bljesak poslat Milanovića i Plenkovića u Jasenovac, a mi svi ostali Okučani. I onda bi bio mir. Svaka tica svome jatu. Ja bar tako mislim. Jer sjećate se šta je Lan reka Plenković kad je Milanović utekao iz Okučana zbog odora onaj HOS-a. Da on zna da će doći on tamo da bi on to spriječio. A šta to će reći? Da su oba ista. Bog. Evo, ugodan ostatak dana i doviđenja. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Kako smo, Filipe? Izvolite. Evo ovako, ja ću vam reći danas. Jeste slušali danas predsjednika države u Kninu? Evo, slušam vas. Evo ovako, on je rekao vojska će biti u Okučanima, ali neće biti ovaj gospodin ili on general i nije ovaj koji je Robert Hranjac i ovi velikani, da bi 3 sata čekali tamo dok se oni izmijenu i dok dođe Plenković, pa dođe on, pa dođe ovaj Jandroković, oni neće stajati tamo mirno 3 sata, a vojska ne, kao sam, vojska... Ne, to ste izmiješali dvije njegove izjave, ja imam originalnu izjavu, način polaganja vijenaca u kojem vojnici moraju tamo stajati satima da bi se poštivale, ne
nekakve epidemiološke mjere, pa političari i predstavnici vlasti dolaze na rate. Ali on danas rekao, danas su ga novinari pitali u Kninu i rekao vojska će biti, neće, bit će vojska, ali ne odobrava da budu oni koji su na vrhu vojske, na čelu vojske, da stoje 3 sata tamo da bi došli ovi pojedinci i kao Plenković i oni. Mi očito imamo dvije različite izjave. Evo, ja imam izjavu danas njegovu što sam slušala. Evo, direktno, ako vodite, pročitajte pa ćete vidjeti. A zašto predsjednik uopće dovodio u pitanje to da bi li vojska trebala sudjelovati u operaciji? Pa on nije ni rekao da vojska neće. Vojska će biti, ali on je rekao za ove koji su gore. Evo, ja ne znam više ni čita, dobro. Evo. Ne znam, ni moje kolege u Jutarnjem listu, u Novom listu, u Večernjem listu i tako dalje. Ne znaju ni oni. Zavisi koje su kolege koje pišu. Ne znaju. Kolege novinari. Da, ali nema veze, nisu novinar, svi novinari isti. Zavisi za koga pišu. Problem je što su to uglavnom više manje u medijima okarakterizirani kao lijevi mediji. Pa zašto bi oni onda pisali protiv? Da, nije, znači nema lijevi i desni. Novinar je novinar. On mora biti na ničoj strani. On bi trebao biti. A trebao bi biti, svi. Da, ali ja velim, danas sam slušala i novinari su ga pitali, on je rekao vojska će biti, ali ne dozvoljava da 3 sata stoje tamo ovi hranjac, pa ovi drugi nemoj im se sad više ni sjeti. Ne dozvoljava da stoje obični vojnici 3 sata, evo, ispred mene. Pročitajte. Evo, hvala. Ugodan vam ostatak dana i doviđenja. Evo, nikoga ja neću razuvjeravati, ali dobro, što da se radi, svatko ima pravo na svoje mišljenje. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Evo, zovem iz Osijeka, samo kratko ću reći. Ja prvo smatram da vojska treba biti tamo. Znači, ovo što je predsjednik izjavio, ok, on je to izjavio, a smatram da vojska isto treba biti tamo. Međutim, reći ću vam nešto. Znate, Milanović u stvari onako pljusne šamar nama, hrvatskom narodu. Lijepo nam onako, ja bih doslovno to rekla, brutalno kaže kako je u našoj zemlji. A gospodin predsjednik vlade, on to jako voli umotati u celofan. I on ima, ja bih volila imat, mislim kad slušam Plenkovićeve izjave, onda mislim da on ima jedne jako velike ružičaste naočale kroz koje gleda. Ja sam mu već mislila pisat pa da mi te ružičaste naočale posudi pa ja da tako vidim Hrvatsku kao što ju oni vide. No. A za svađu treba dvoje. Ne opravdavam njihova prepucavanja i tako s obzirom na to u kakvom je stanju naša država i sve skupa što se dešava i tako. Međutim, mislim da je tu predsjednik Milanović puno iskreniji. Kaže istinu onako ogoljenu, čistu. A gospodin predsjednik vlade jako sve mota u celofan. Pa evo, neću se sad udaljavati od teme. Mislim, ovo je dno dna da on opravdava ministra zdravstva. Pa ne u svakoj drugoj zemlji ministra zdravstva. To nam nije tema, bit će prilike razgovarati. Reći, ali to biće je, prilike to razgovarati o premijeru i bilo je da, prilike. Da, je, bilo je prilike, ali to kod Milanovića nije bilo ni kad je bio premijer, ani sad kad je predsjednik. Samo znate šta, mi u Hrvatskoj ne volimo čuti istinu. Mi u Hrvatskoj ne volimo čuti istinu, mi volimo valjda tako gledat kroz ružičaste naočale, samo ne znam dokle. Eto, hvala lijepo, doviđenja. Hvala, ostatak dana i doviđenja. Halo, halo. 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 Dobar dan, poštovanje, izvolite. E, dobar dan. Izvolite. Pa, onako, pa mislim da bi svi političari u Hrvatskoj trebali proći psihijatrijsko vještačenje. Po meni, pogotovo u višoj politici, jer ne mogu ljudi koji imaju očito neki problema voditi državu i biti predsjednici, premijeri. I mislim da bi svaki takav političar na visokoj funkciji trebao proći psihijatrijsko vještačenje. A druga stvar je to da, gledajte, bio sam prije par dana, sam se isto javio u emisiju, znači napravio se nered od Jasenovca. Sad se treba od proslave Bljeska isto napraviti nered. Sjećam se vaše izjave. Uglavnom, konstantno nered. Znači, nema u Hrvatskoj ništa, ne može proći u redu, onako u Božijem blagoslovu, nego se mora napraviti od svega cirkus. Pa nismo mi tako loša nacija da nas se stalno maltretira sukobima i neredom. A čovjek ako ima neki problema morat će potražiti pomoć psihijatra. Mislim, mi narod više ne da se narodu više to ni gledat ni slušat. Jer jednostavno dojade take stvari konstantno. Tako da
čovjek, mislim da čovjek treba potražiti hitno nekakvu pomoć da, da nama bude kao narodu lakše. Hvala. Ugodan vam ostatak dana i doviđenja. Evo, dragi gledateljice i gledatelji, obavezno ostanite uz program Osječke televizije, jer nakon raspuštanja Osječko-baranjskog SDP-a, gost večerašnje emisije kod kolege Gorana Flaudera Karte na stolu u 20 sati je Damir Tomić, povjerenik SDP-a Osječko-baranjske županije, a javit će se također i povjerenica SDP-a za Vukovarsko-srijemsku županiju, Biljana Gača. Evo, zanimljivo je i kod kolege Gorana Flaudera, to jest bivša stranka aktualnog predsjednika Republike Hrvatske. Ali evo, za sam kraj današnje emisije, možda neki gledatelji nisu gledali od početka ili možda nisu čuli nekakve izjave predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića i vrhovnog zapovjednika Oružanih snaga Republike Hrvatske. Citirat ću. Pripremite se na cirkus u Okučanima, tu će biti veselja i radosti. Poručio je još prije nekoliko dana iz Križevaca predsjednik Republike. Onda dalje, citirat ću. Razmišljamo o tome da vojska ne sudjeluje u obilježavanju VRO Bljesak u Okučanima kako bi se zaštitilo od politizacije. Način polaganja vijenaca u kojem vojnici moraju tamo stajati satima dovodi ih u neugodnu situaciju, tako da mislim da ću im reći da ostanu doma, da ih naprosto zaštitimo od politizacije. Zanimljivi argumenti, ali poznavajući hrvatske vojnike, poznavajući hrvatske branitelje, poznavajući one časne ljude koji više nisu sa nama, ali isto tako i časne ljude koji se sada uključuju u Hrvatsku vojsku i koji su profesionalni vojnici, od kojih su mi neki prijatelji s kojima sam razgovarao. Mnogima od njih, ako ne i svima, je čast stajati i na operacijama Bljesak i na operacijama Oluja itd. I volio bih upoznati makar jednog profesionalnog hrvatskog vojnika koji ne želi svojim kolegama koji su ostavili krv, znoj i suze na ratištu, kojim ne bi želio odati priznanje i počast. Vojska je vojska, država je država, ne dajmo na našu Hrvatsku, ne dajmo na naše operacije, jer sad stvarno, dokle ćemo? Sad se ne smijemo više valjda sjećati ni Bljeska ni Oluje. Uistinu, čudno, čudno, čudno. Ugodan vam ostatak dana, ostanite uz program Osječke televizije i doviđenja.